dragi prijatelji, svima čestitam ovaj današnji dan, čestitam vam dan oslobođenja grada Jajca, dan oslobođenja ovih mjesta. Dok se ovdje nalazimo na mjestu gdje je poginuo naš branitelj Franjo, sjećamo se svih onih mjesta gdje su poginuli naši dragi branitelji. I danas ću posvetiti njima ove svoje misli i posvetit ću njima da malo se zaustavimo na ovim našim mjestima, mjestima naših stradanja. Jer upravo na tim mjestima kao prvi kršćani okupljamo se, tu nalazimo našu snagu i tamo gdje su pali naši mučenici, tu jača naša vjera i tu jača naša nada u budućnost. Kad nas upitaju kakvim se vremenima nalazimo, nalazimo se uistinu u teškim vremenima. U vremenima kada naš narod osjeća i tešku ekonomsku, moralnu, a i duhovnu krizu, a i krizu svoga identiteta. Trebamo priznati da se često odričemo bezrazložno svoje kulture, svojih običaja i svojih vjerskih uvjerenja. Odričemo se čak i svoje domovine, Bosne i Hercegovine, koja je i naša zemlja. Zemlja koju su mnogi naraštaji volili, u kojoj su živjeli i na kraju koje su je maestralno i oslobodili. Ali to je zemlja iz koje mladi, nažalost, danas bježe. Odričemo se pogotovo danas svojih sunarodnjaka koji su s nama i oslobodili ovu domovinu, oslobodili čak i ovaj grad. Odričemo se naše neustrašivosti i hrabrosti, te počesto živimo u strahu koji nam drugi nameću. Na kraju pitamo se, je li imalo smisla sve ovo? Je li ovo zemlja za koju smo se mi borili? Je li ovo zemlja za koju smo krv prolijevali i koju su brojni naraštaji prije nas nekoć sanjali? Je li to ono što smo nekad željeli? Isus Krist nas hrabri u ovom evanđelskom ulomku koje smo malo prije čuli. Hrabri nas riječima vjere i nade. A to nam danas itekako, dragi prijatelji, treba. Vjera i nada. Vjera u nas same, u naše zajedništvo, kojeg, treba biti iskreni, danas, nažalost, nema. I vjera u našeg stvoritelja, našeg dragog Boga. Potrebna nam je i nada u bolju i sigurniju budućnost za sve ljude. Isus nam danas poručuje, ako se sjećate, nema veće ljubavi od te da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Naši branitelji, koje smo danas nekako zaboravili, u teškim vremenima dali su sve, pa i svoje živote, za našu bolju i sigurnu budućnost, za našu domovinu. Oni su nam s molitvom na usnama, s krunicom oko svoga vrata i s puškom u ruci oslobodili ove krajeve i osigurali slobodu i mir. A gdje smo mi danas? Jesmo li ih možda izdali? Dok to govorim, pitam se i ja, jesmo li ih izdali? Jesmo li ih izneverili možda? Jesmo li ih prodali, razočarali i možda na kraju i zaboravili? Kako se danas odnosimo prema našim braniteljima i njihovim obiteljima? Kako se odnosimo prema svom narodu i u zemlji kojoj mi živimo? Jesmo li svjesni krivnje za sadašnje teško materijalno, duhovno i društveno stanje? Jesmo li možda svjesni da ova naša mladost koju Papa Franjo kaže nije budućnost nego sadašnjost? Jesmo li svjesni da ta mladost, inteligencija odlazi iz te naše domovine? Dok ovo govorim, ne mogu se ne prisjetiti jedne pjesme naše dragog jednog poznatog pjesnika, jednog pjevača koji kaže, dok pjeva o svom poginulom branitelju, kad me neka pjesma stara sjeti na nas dva bećara, kad smo skupa zore čekali, ti si za dom život dao, a ja sam tebi obećao da ću uvijek čuvati sina tvog. Dok si ti kod dragog Boga, sokola ću čuvat tvoga sve dok dođe i moj zadnji čas. Svi smo pozvani da odgajamo našu djecu. Trebamo osmisliti njihovo djetinjstvo, odrastanje i njihovu mladost. Izvucimo ih iz kafića i kladionica. Ne dozvolimo im da se drogiraju i gube svoje vrijeme na počesto nebitne stvari. Omogućimo im da i oni vole ovu zemlju, da rade u njoj i nesebično nam pokažu svoje talente koje uistinu imaju. Jedni bez drugih ne možemo, trgnimo se, jer brojni branitelji zadužili su nas da ovu zemlju mi danas vodimo u miru putem napretka i blagostanja. Braćo i sestre,
zastanimo malo nad ovim mjestom, nad brojnim našim kavarijama našega naroda, te poradimo malo oko svoga zajedništva i sloge našega naroda i gledajmo budućnost koja će biti oslonjena na našu bogatu prošlost, proživljavana u sigurnoj sadašnjosti, s pogledom u tu budućnost koja će biti također prožeta s vjerom i ljubavlju i nadom. Darujmo im i nesebično, svatko u svom pozivu, život svoj za druge, jer zapamtimo, povijest često jedino pamti samo pobjednike, a prezire i mrzi slabiće, kukavice i izdajice. Amen. Sad ćemo se, braćo i sestre, pomoliti zajedno Gospodinu Bogu našemu, ne samo za premilo naše branitelje, već za crkvu, za mir u svijetu i za naše spasenje, za sve pastire crkve, da i sami mognu djelima izvršiti što riječu propovijedaju, molimo te. Za sve pastire crkve, da i sami mognu djelima izvršiti što riječu propovijedaju, molimo te. Za sve koji vode javne poslove naše zemlje da promiču pravdu i mir, molimo te. Za sve koji more duhovne ili tjelesne boli, neka nikad ne pomisle da si ti napustio, molimo te. Za premile naše branitelje i za našeg brata pokojnog Franju, da ih izbaviš iz vlasti tame i mjesta muka, molimo te. Da im u svojoj dobroti grijehe zauvijek zaboraviš, molimo te. Da ih ko sebe smjestiš u prostranstva svjetlosti i mira, molimo te. Za premiluje naše rođake i dobročinitelje, da ih primiš u svjetlo svoga sjaja, molimo te. Za sve vjerne mrtve, da im dadeš mjesto u nebeskom kraljevstvu, molimo te. Pomolimo se, Bože stvoritelju, otkupitelju svih vjernih, dušama slugu i sudbenica svojih u djelo otpuštenje svih grijeha, neka im pobožne prošnje izmjelo proštenje koje su uvijek željele, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru Božijemu. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času. Svi našim pokojnima, pokoj vječni, daruj im, Gospodine. Svjetlo, svješna, počivali u miru Božijemu. Amen. Gospodin s vama, blagoslovio, sačuvao vas svemogući i dobri Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Hvala svima i sretna fešta svima. Hvala.